Pa uvijek puno znači medalja pred domaćom publikom. Evo mogu reći da sada do ove medalje mi je to zlato iz Zagreba bilo nekako najvrijednije, ali mislim da ipak ovo nadmašilo zagrebačku medalju i da evo za sad. I prije što ste počeli natjecanje, porazovali ste ostali čvrsti karakter? Tako je, već u prvom kolu, odnosno u četvrtfinalu, sam išla na predstavnicu Kosova, staru zapravo poznanicu s kojom imam i pobjede i poraze, i ona je bila prije mjesec dana viceprvakinja Europe i ajmo reći favoritkinja za osvajanje zlata na mediteranskim igrama, što je na kraju i napravila. Međutim, znala sam da mogu kroz popravne borbe doći do medalje i ostala sam hladne glave i evo uspjela doći do bronce. Ne znam koliko drugi ljudi znaju ili meni i općenito Duda Klub, župa Dubrovačka, otac je zapravo svoju cijelu priču. Tako je. Recite nam kako. Pa, tata mi je trener od kad sam bila mala, zapravo je on dugogodišnji hrvatski reprezentativac i natjecatelj, tako da sam već 3-4 godine s njim krenula u dvoranu svaki dan i 4 godine i obukla prvi put kimono i krenula trenirati. Evo, 17 godina nakon još uvijek sam tu i... O, bit ćete vi još dugo tu, što vi jako mladi. Cilj je Paris. Tako je. Koliko je to težo? Pa, judo je jedan od težih sportova za kvalificirati se na olimpijske igre. Evo, sad kreće kvalifikacijski period koji traje do 6. mjeseca 2024. i zapravo cijele dvije godine treba biti u kontinuitetu sa osvajanjem medalja da bi se kvalificiralo, jer postoji svjetska ranking ljestvica koja se na kraju zaključuje i na temelju toga se odlazi na olimpijadu. Ne sumnjamo da ćete vi to ostvariti i da ćete pokazati još jedan put da smo vratili taj sami svjetski rekord. Hvala. Velika čast i sreća. Očekivali smo to zlato i samo smo otišli po njega i to je to sa novim osobnim rekordom. To je bilo samo pitanje vremena kad će doći. Sretni i zadovoljni smo se vratili. 64,71. Da. Metar i koliko smo rekli? 32 cm više. Metar i 32 cm više od osobnog rekorda. Kažem, bilo je vrijeme da se to prebaci više. To ste negdje imali osjećaj da imate to u svojim rukama? Imali smo i moj trener je već najavljivo da velike rezultate i ja isto tako s njim. Tako da smo samo ponovili ono sa treninga i to je to. Samo gledajte prema kamerama. Kako je općenito bilo na mediteranskim igrama? Kako ste doživjeli Alžir i Oran? Pa meni se iskreno bilo dobro tamo. Hrana nije bila loša, kako sam očekivala da će biti, kako su drugi govorili. Smještaj malo je bilo prljavo, ali to se saniralo, znači odmah taj dan kad smo došli. Falilo nam je hladne vode, bila je samo vrela prvi dan za tuširanje. Naš diskaš Martin Marković je to uspio riješiti, da smo dobili hladnu vodu, tako da sve u svemu zadovoljna sam sa smještajem, sa hranom, sa svim. Što vas čeka do kraja sezone, Marija? Čekam još sad svjetsko prvenstvo u Eugene-u i iza toga Minhen evropsko prvenstvo. Dosta velikih jakih natjecanja. Dosta sada, dva najvažnija natjecanja. Će biti vremena malo za predah ili? Pa iza toga svega imamo još Hanžek, znači jedno od najbitnijih natjecanja. I onda iza toga ćemo otići lagani predah i odmor i pripremati se za sljedeću sezonu. Definitivno, evo, ovo je moja prva seniorska prava godina. Ludilo, evo, očekivali smo ove godine samo jedan nastup na svjetskom kupu. Ja sam izborio i srebro u Varni i zlato na svjetskom kupu u Kopru. I evo, sad nosim doma mediteransko zlato, evo, sav sam sretan i to je to. Uveš jedan poseban, važan podatak. Prvi Hrvat sa zlatom iz gimnastike. Tako je, ovo je prvo zlato za hrvatsku gimnastiku u povijesti od osnutka Hrvatske, tako da na to sam jako ponosan. 14.350 kvalifikacija, je to najbolje što ste do sad imali? Da, to je moja najviša ocjena karijera, tako da. I onda finale? I onda sam u finalu ponovio, dobio sam 14.250 i time potvrdio ove 14-ice koje se stvaraju i koje su jako bitne za moju karijeru, jer tu između 14-14.5 se ulazi u finala svjetskih kupova i finala evropskog prvenstva, tako da na to sam jako ponosan. Što ćemo sad, ima vas fenomenalno,
kvalitetno. Morat ćete ići u kvalifikaciju, budu će da velika natjecanja ili one trials po Amerikanci. Da. Nisam još kandidat, moram imati početnu 6-0 i završnu 14.5 na jednom od natjecanja da imam direktan upad na sva natjecanja koja želim. Ali bit će i toga, evo sad nam slijedi Europsko prvenstvo na koje idemo Ude, Seligman, ja, Aurel Benović i Tim Srbić, tako da bit će zanimljivo protiv njih. I ne zaboravimo, samo 20 godina. Samo 20 godina, evo, tako da. Ima li neko pitanje? Boris sigurno ima neko pitanje. Ti nije ono sam u tome, mislim, sjajne dečke, koliko ti znači recimo da profesora hrvatske gimnastike na nekoj zadnje ruke? Pa eto, jako puno, cijela Hrvatska može biti ponosna na nas, Hrvate i na nas gimnastičare, zato jer imamo jako puno dobrih rezultata, jako puno dobrih dečkiju i mislim da hrvatska gimnastika neće strahovati desmo na 15. Hvala lijepa, čestitam još jedanput. Treći dan je to bio judo natjecanja, treća medalja za Hrvatsku. Prije toga je Ana Viktorija Puljic također osvojila, znači medalju srebro. Mi smo povezali to i onda je sve kulminirala ovaj čas za došljeni medalju srebro. Je, ja sam se tako imala... Da čujemo, dakle, vaš put do medalje. Prva borba bi trebala biti predstavnica Libije, međutim oni iz nekog razloga nisu mogli doći, tako da sam prvo kolo prošla bez borbe, u drugom kolu pobijedila predstavnicu Maroka i zatim izgubila od predstavnice Kosova u polufinalu i s time imala popravnu borbu za broncu i tu pobijedila predstavnicu Crne Gore i tako došla do svoje brončane medalje. A, vi ste to lijepo poslagali. Juniorska bronca 2019. pa mlađe seniorsko srebro. Mediteranske igre, sad je nova medalja, znači čekamo zlato. Čekamo zlato na evropskom, da. Je li to hrabro najaviti ili? Pa mogu reći da očekujem sigurno medalju, ali da bi zlato bilo kao neki šećer na kraju, da tako i zaključim svoju mlađu seniorsku karijeru. S obzirom da mi je ovo zadnja godina mlađih seniora i krećemo seniore, tako da bude prijatelj. Dobro, otkrijte nam nekakvu tu tajnu hrvatskog džuda koje nam je eksplodiralo, kao i neki drugi borilački sportovi. Pa evo, mogu reći samo da treniramo svi jako puno, kao što je Iva rekla, sam džud od svoje četvrte godine, tako da mislim da nema neke tajne, mi samo red radi disciplinu. Ne sumnjam da je to tako, čestitam još jedan put i hvala puno. Luka je osvojio, podsjećamo, znači brončanu medalju u paru kod badmintona. Luka, da čujemo kako je teklo vaše natjecanje. Pa prvo kolo smo bili slobodni, onda smo u četvrtfinalu igrali sa Grcima, dobili smo na 3 seta, a u polufinalu smo izgubili od prvih nositelja Alžiraca na tijesna 3 seta. Ali medalja je tu, to je najvažnije. Da, medalja je tu. Imali ste nastup kasnije pojedinačno i tu ste, ako se ne varam, u polufinalu da je slobodni. Da, medalja je tu, sretni smo i ponosni. U pojedinačnom dijelu, zaustavljen sam u četvrtfinalu od Španjolca, drugog nositelja. Nažalost, korak na medalje. Je li to najveća medalja hrvatskog badmintona, gledajući ovako velika svjetska natjecanja ili ne? Nije. Već imamo zlato u muškim parovima sa mediteranskih igra prije, ne znam, 8 godina, ja mislim. Tako da, nije najveći, ali definitivno se broji. Dobro, koliko vi trenirate recimo? Ne. Svaki dan dva puta, ujutro 2 sata, popodne 2 sata i tako svaki dan. Da se može živjeti od toga ili morate ipak nešto drugo? Pa nažalost jako teško, morate biti top 50 igrač svijeta da bi mogao konkretnije živjeti ovako, inače je niko. Ali kažu neke istraživanja da je to treći najgledaniji sport na svijetu. Je to točno, jer navodno je finale olimpijskih igara gledalo milijardu ljudi. To je točno jer je to najpopularniji sport u Aziji, njih ima milijarde i puno ljudi se bavi, tam je to puno popraćenije i gledanost je velika i puno ljudi igra, tako da u tome je stvar. Odmor i nastavak sezone, što čeka još? Da, prvo je sad odmor, onda slijede ljetne pripreme i početak nove sezone. Hvala, želimo vam puno uspjeha. Da, nastupio sam prvi u finalu i
nije mi preostalo ništa nego gledat, promatrat druge finaliste, ali ocjena je bila jako visoka, ja sam najbolju vježbu, svoju najbolju vježbu ove godine odradio i znao sam da mogu uzeti medalju, samo je bilo na drugim dečkima kako će to raditi, sva sreća, bilo je dovoljno za sreću. Ste imali živaca to gledati ili ste šetali gripe? Pa malo sam da šetko, vrtio majicom i tak. Nije bilo ugodno tih pola sata, ali na kraju je dobro završeno. Da ste vi svjesni u kakvu ste elitu upali hrvatski gimnastičara koji su osvajali srebro prije vas? Janova, Filipa Udeja, sadašnjeg predsjednika Marija Možnika, Seligmana. Seligmana. Da, jesam, svi su mi se javili, čestitali i velika mi je čast biti među tim imenima. Što vas čeka još do kraja ove godine? Do kraja godine je lovim svjetske kupove. Ali u drugom dijelu sezone, za sad je gotovo. Malo more. Malo more, malo. Odmorite se, zaslužili ste, apsolutno. Hvala.